današnjoj sjednici, kao što znate, donijela zaključak o ublažavanju posljedica na globalnom i našem građevinskom tržištu. Isto tako, danas ćemo mi u ministarstvu donijeti metodologiju utvrđivanja razlike u cijeni. Taj zaključak i ta metodologija su jedan okvir za izračunavanje te razlike u cijeni koja se može nadoknaditi, koje naručitelji mogu nadoknaditi izvođačima, na način da prvih 10% porasta ugovorene cijene radova snose izvođači, dok preostali iznad 10% snose naručitelji, odnosno mogu nadoknaditi naručitelji. Naravno da će se morati dokazivati, mi upravo u metodologiji ćemo pojasniti moguće metode kojima se to može izračunavati i utvrđivati. Radi se prije svega o tri različite građevinske metode. Na naručiteljima je da odaberu osobu koja će taj izračun raditi. To su u načelu i mi predlažemo ili nadzorni inženjeri ili inženjeri ukoliko se radi o vidik ugovoru ili voditelji projekta. Podredno to mogu biti i sudski vještaci. Ovo se odnosi na bilo koji trenutak za koji se može dokazati razlika u cijeni elemenata, odnosno dovoljni porast cijene elemenata koji je prouzročio u konačnici porast cijene, ugovorene cijene radova od 10%. Pa imat će u puno resora i u puno različitih projekata će imati efekt, sigurno će najviše efekata imati u resoru mora, prometa, infrastrukture, znači u brojnim infrastrukturnim, cestovnim, željezničkim i drugim projektima. Isto tako značajni utjecaj će sigurno imati najveći osim ovog resora u Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja, odnosno prije svega u projektima komunalne i vodne infrastrukture.